Lisice koje su mu stavili nakon noći prospavane u policiji Oliver Knezović grčevito je skrivao ispod jakne. Nije ih i zadržao, jer već nakon 3 sata razgovora s istražnim sucem bio je slobodan čovjek. Želim samo da kažem da sam vjerovao u hrvatsko pravosuđe i da ću se redovno odazivati svakom pozivu, znači kada me pozovu ja ne mislim nigdje ići, naravno tu sam i uglavnom samo vjerujem u hrvatsko pravosuđe. A bezbrižan je i s hrvatskom putovnicom u rukama, jer osim bosansko-hercegovačkog, Knezović ima i hrvatsko državljanstvo. Sve je bilo fair, korektno. Od pritvora do oslobađanja. Već sutra dolazi mu supruga. Živeće od 8.000 kuna vojne mirovine. Ne mogu ga izručiti u BiH gdje ga još uvijek sumnjiče za ubojstvo mladog sarajevskog navijača Vedrana Puljića. Po prilično škrtu izjavama oko Knezovićevog statusa bio je i ministar pravosuđa. Postoji mogućnost da ga se izruči. Ne kažem ništa, da treba prvo vidjeti. Ustupe li susjedne države naknadno hrvatskom pravosuđu su potrebnu dokumentaciju, mogu tražiti da mu se ovdje i sudi. Još to nisu učinili. Izostale su čak i njihove reakcije na jučerašnju Knezovićevu predaju. No kako bi ga i sami ispitali, poslali su u Zagreb 3 svojih policajaca iz Sarajeva i zapadno-hercegovačkog kantona. Pred njima je ubojstvu šutio. Otkrio je tek gdje se 2 tjedna skrivao, ali ponovio da u bijegu nije imao pomagače. No priči ovdje nije kraj. Balističko vještačenje 2 čestica pronađenog zrna, neslužbeni su podaci, pokazalo je da je smrtonosni metak za Puljića bio 9 mm. Ali još se ne zna tko je pucao, Knezović ili policajac Dragan Vujević, kojem je on uzeo pištolj.